U nastavku emisije govorimo o jednoj manifestaciji pod nazivom Jelena Baklja. S nama u studiju su Ilko Barbarić, producent, i gospodin Velimir Pšeničnik-Njirić, scenarist. Gospodo, dobar vam dan i dobro mi došli. Dobar dan i vama i gledajte. Evo, nakon ove sinoćnje burne noći, večer. A bit će još luđe u nedjelju. Pa izgleda da bi. Sve vodi k tome. sve ide k tome. Malo prije, kad smo definirali što je to Jelena Baklja, imali smo nekakav problem. U biti nije problem. Da, Jelena Baklja je jedna ideja koja je nastala prije nekoliko mjeseci, praktički krajem prošle godine, na jednu temu, zapravo na jednu predaju narodno ovdje u Hercegovini, o stanovitoj djevojci Jeli koju je napastovao u to vrijeme prije 200-300 godina neki Turčin. Po istom modelu kako se događao taj nekakav način ponašanja kao što je i Diva Grabovčeva mnogo poznatija. I nakon nekoliko razmjena ideja i razgovora došlo se do, iskristalizirala se ideja zapravo da se napravi jedan glumačko-scenska izvedba na tu temu, s tim da kolega Velimir Njirić razradio tu cijelu priču scenaristički i redateljski, a o to što će se događati će se 6. kolovoza premijerno uoči velikog humanitarnog koncerta Batničke note dobrote u Blatnici, već tradicionalno, gdje Mate Bulić okuplja svoje prijatelje sa strade. Ta ideja je dobro naišla na jedan dobar odijek i u drugim nekim sredinama, pa tako već postoje nekakve razgovori u završnoj fazi da se to izvede i u Jajcu, negdje sredinom ili u prvoj polovici rujna, na otvorenom, na povijesnoj Jajačkoj tvrđavi, što će dati jednu dodatnu komponentu i širinu, rekao bi cijeloj toj priči, jednu još dodatnu dimenziju. Kako što rekao Jelena Baklja, to je više simbolički jedno predstavljanje nekih vrlina i nekakvih osobina koje simboliziraju na neki način ovdje kod nas u Hercegovini, ali i općenito ljudsko dostojanstvo, simboliziraju čast, poštenje, očuvanja vlastitog identiteta, vlastite vjerske pripadnosti i prije svega neke vrste ženske časti. U tom smislu je to neka vrsta ode, rekao bih, upravo tim vrlinama i tim osobinama. Baklja po definiciji, ono kako je mi razumijevamo, od one čuvene baklje na ulasku u ovu baklje slobode, na ulasku u Njujoršku luku, pa nadalje uvijek simbolizira svjetlost, simbolizira slobodu i sve ono zapravo što sublimira neku vrstu pozitivnih ljudskih stremljenja i dostojanstva. U tom smislu je došlo do te ideje koja je se iskristalizirala kroz jednu kompleksniju, malo glumačku izvedbu gdje će biti recitali, gdje će biti glazbene točke, naravno, tradicionalnog tipa, od gange, od izvedbe nekakvih spletova kola, ali i glumačka izvedba sama koja će biti dosta snažna i imat će jednu dinamiku kroz koju će se vidjeti sva ta tragika stradanja, ali isto tako i očuvanja svih ovih vrlina koje smo nabrojali, pa čak i po cijenu života, što se na kraju i događa. I tu je snažna jedna poruka koju prepoznaju mnogi, koja ima već uskoro potencijal da preraste u mnogo jedan širi pristup, zapravo da se pristupi toj temi na jedan širi, sveobuhvatni umjetnički način, gdje može doživjeti i neku vrstu modifikacije, da bude i više i glumačke igre, da bude više same glume, da bude više dramaturški ovoga popunjeno, i na taj način da se dobije jedna igra, jedna predstava i nešto slično kao neka vrsta mjuzikla, ali da ne kažem da je to malo sada u ovoj fazi preambiciozno, ali imamo i tu vrstu ideje. Da. Evo, Ilko nam je pojasnio sve. Dakle, jedan izuzetno zahtjevan scenski spektakl, možemo ga slobodno tako kazati. Kako je bilo raditi na svemu tome i kako je to postavljati na scenu? Kad smo ustanovili temu da takve priče postoje po Hercegovini i u drugim mjestima i bliže i dalje od Mostara iz turskog vakta, kako se živilo, što se događalo, ja sam da bi, prvo sam morao smisliti osnovnu priču, a osnovna priča je bila da ima djevojka koja strada u toj priči,
tom scenskom događanju ima Kabadahija, u ovom slučaju je to Turčin sa svojim pratećim osobljem, da tako kažem. Ima i ovoga Hajduk koji je na koncu osvetio i tako dalje. Počevši, dakle, prvo sam se dao u potragu za tri glumca, zapravo dva glumca i jednom glumicom. Našao sam jednu sjajnu djevojku koju sam upoznao prije dvije godine kada sam vodio dramski studio Hrvatskog narodnog kazališta. Zadnjih, ne znam, pola godine nešto više ne radim, ali ona je još tamo i briljirala je na nedavnoj izvedbi. Ime ću vam sada sakriti. Imam još dvojicu kolega, jedan će biti Hajduk, drugi će biti Turčin. E sad je trebalo napraviti neku dramski odnos, trebalo je prikazati to vrijeme, pošto ćemo to igrati u jednom praznom prostoru koje je jedno scensko događanje, neposredno poslije zalaska sunca, u kostimima koje ćemo, dakle, pokušati približiti tom vremenu. Pitao sam se šta će ti ljudi govoriti. Govoriti će normalno o svom životu, o dugim i teškim noćima, govoriti će o ljubavi, govoriti će o smrti. I onda sam našao u kazalište u Mostaru, HNK je napravilo do sad 5 predstava poetskih, gdje smo govorili poeziju na pozornici. Poeziju koja je isključivo pisana o Hercegovini. I počeli smo od najstarijih zapisa, tako da sam ja ukrao niz stihova iz prvih pismena pa do danas o Hercegovini, složio ih u neke dijaloge, dao neke rečenice Turčinu, neke djevojci, neke Hajduku i neke naratoru koji bi morao sve to povezati. E sad, u okviru scenskog događanja imamo još ono što sam malo prije smiješno nazvao kao prateće osoblje. To su ljudi iz folklora sa scenskim zadacima, malim glumačkim zadacima bez teksta. Ima koreografije i vjerujem da ćemo to, ima ozvučenje, nadam se da će to, zapravo ne nadam se, vjerujem da će to dobro ispasti i biti, s time što taj tražeći termin kada ćemo to prikazati i kad smo, da nema vanjske rasvjete, dakle to je negdje iza zalaska sunca, a dovoljno prije glavnog koncerta kada će biti tu velike buke i orkestara, pjevača i tako dalje. Priča je zanimljiva i ja mislim da se čak od toga može napraviti ovako jedan scenski uradak koji bi mogao trajati i na pozornici i gostovati po vanjskim pozornicama, ne znam, tvrđava ovdje, tvrđava ovdje i tako. Da, dali ste mi idealan uvod u moje sljedeće pitanje koje ću Ilku postaviti. Ilko, to moram s tobom prokomentirati. Hercegovina je puna ovakvih priča i kad se to sve stavi na jedno mjesto, kad se to stavi na scenu, idealan je i turistički proizvod, možemo to tako kazati, s obzirom da bez obzira na jezičnu barijeru strancima je itekako zanimljiv ovaj naš tu mentalitet i sve ono što imamo kroz našu bogatu povijest. Prije 3 dana su spasili posljednjeg dječaka na Tajlandu u pećini. Već od danas kreće akcija da se ta pećina pretvori u muzej i već se 2 filma snimaju na tu temu. I da postane atraktivna turistička destinacija. Znači, do prije 3 dana se bila neizvjesno hoće li spasiti ti 13 života i tog dječaka i tog trenera. I cijeli svijet je bio gledao u to. Danas to se nekom genijalnom idejom pretvara u nešto što će sutra ljudi obilaziti i što će biti upozorenje, ali istodobno što će biti i na korist. U tom smislu, jako dobro je postavljeno pitanje, kad je u pitanju, znači, taj turistički aspekt priče, turisti danas više nisu samo netko ko dođe u određenu destinaciju, tu pojede neki ručak, vidi nešto i tu se kreće, ode u krevet i spava cijelu noć. Ne.
Turisti su ljudi već odavno probili onaj svoj arhetipski, onu svoju sliku koju smo mi imali o njima, da neko ko se prži na plaži cijeli dan pojede ovu rajčicu i završi priču. Ne. Turisti žele čuti, vidjeti, doživjeti. U tom smislu je i Stolačka tarča jako zahvalna. Mm-hmm. I niz drugih manifestacija. Pa evo pogledajmo u Hrvatskoj u tijeku turističke sezone od Ultre. Od Ultre, ok, to je nešto mm-hmm. moderno, i, ali ima čak i tu nekih elemenata tradicionalizma. Gdje je Sinjska alka, gdje je Moreška na Korčuli, gdje je borba vitezova negdje gore u Senju, mm-hmm. čini mi se. Tahijevi panduri negdje gore u Slavoniji. Omiški gusari. Omiški mm-hmm. gusari. To je nešto nevjerojatno. Ljudi žele vidjeti i čuti povijest. Eto, sticajem okolnosti, kad sam 7-8 godina bio u Americi, vidio sam u Smithsonian ovim muzejima. Mm-hmm. Nevjerojatno. Izložba Indijanski muzej. Muzej indijanaca mm-hmm. američkih. Tu možeš vidjeti sve od tomahavka, strijela, vigvama, onih nekakvih detalja koje je koristio bik koji sjedi, Geronimo i tako dalje, do, ne znam, semirskih letilica. I to je ono što privlači uh-huh. ljude ovdje. Hercegovina je nevjerojatno izvorište sa snažno, sjajnim, velikim kulturno-povijesnim blagom koje se može literarizirati, koje se može na stotine načina uobličiti da bude jedan poseban mm-hmm. kulturno-turistički proizvod, i ne vidim razloga zašto to ne bi moglo biti i ovo. Prepoznali su to neki kao Državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske, Hercegovačko-neretvanska županijska vlada i još neki, makar i na simboličkoj razini, ali to daje nadu i ulijeva hrabrost da se zaista treba poraditi na tome, pa otkriće jedne mlade nove glumice, pa i afirmirani već glumci koji rade od Krešića, Barnjaka i tako dalje unutra mm-hmm. i mnogi drugi. I sretno povezivanje i spajanje sa tradicionalizmom, sa folklorom, sa već nekakvim uhodanim načinima prezentiranja kulturno-povijesne baštine, koja može biti sjajan turistički proizvod i danas sutra može ući na kartu turističke ponude u tom smislu kao manifestacija, gdje će ljudi namjerno dolaziti da to čuje, da vide, a uz to sve drugo što vuče takva jedna priča. Opet kažem, šteta je da svo to blago koje ostaje, koje se može uobličiti u neku vrstu umjetničkog dijela ili stvaralaštva ili nekog izraza, ostane potisnuto, osobito iz tog razdoblja. Mm-hmm. Ne ono skoro ništa, ja ne znam, možda griješim. Vrlo malo ima nekih epskih, ovih zbirki epskih pjesama. Sve što je odrađeno iz tog vremena, uh-huh. sve to uz gusle, uz unplugged, da tako kažem, umjetnosti u to vrijeme. I u ovom smislu smo namjerno ambijentom prišli što autentičnije, znači na ledini, kod suhozida, mm-hmm. blizu je crkva, spržena ta trava, već ljeto je u toku na veliko. Nešto što u sebi nosi onu i pitomost i divljinu istodobno, i blagost i žestinu. Da, sve ono što krasi Hercegovinu. To je u stvari krajnosti našeg života ovdje mm-hmm. koje moramo uobličiti u lijep i prihvatljiv umjetnički sklad izraz. Da. Ako sam dobro rekao, Velči. Yes. Da. Vratit ćemo se malo samom sadržaju. Kako je bilo kopati po tim hercegovačkim pričama? Pretpostavljam da je to uistinu jedan uzbudljiv posao. Ima tu pjevo dijelova stihova pojedinih kitica, neke pjesme koju sam koristio kao, kao, ne znam, djevojčinu. U daljini se čuje ganga, ona govori pjesmu o gangi, dakle, govori uh-huh. prozno, komentira ili neku drugu pjesmu. Za Turčina sam našao, recimo, dao sam mu, rekao sam glumcima na prvoj probi, dobro, nek on bude glupkas, pošto je stileđija. Uh-huh. Dakle, on nekoliko puta ponavlja one kao glumac. Ustavom je film, ajte vamo, sluge moje, ono, Bržane mi dovedete, bla, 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 i tako do kraja. Onda opet on istu priču, jer ne zna mm-hmm. ništa drugo pričat nego to. Onda, u dijalogu sa... Onda sam od dijaloga Hajduka i djevojke, koja je ozbiljan tekst iz ozbiljnih pjesama, a to je sad bi bilo malo dosadno i da sam im rekao da to rade tako samo to što piše. Suhoparno, da. Nego sam im rekao igrajte ljubav između sebe, zavođenje, tako da ima neki element unutar, interpretativno, neki erotski element
Najedan put je to sinulo, ima neke dramske napetosti i tako dalje. Igrat ćemo u otvorenom prostoru, po svojoj prilici, a isto morat će imati te ovaj, mikrofončiće. Bubice, tako da. Bubice je, da bi ovaj, savladali taj veliki prostor i prolaze ljudi, spremaju sve koncerti. To je, dakle, neko će to gledati, to će netko vidjeti komadić u prolazu, netko će sjesti pa odgledati sve. Eto, otprilike tako. A bilo mi malo teško i sad sam, budući ova, radim malu izmjenu stilsku same interpretacije, ja sam očekivao da ću imati ljude iz folklora, odrasle dečke i cure, međutim sad je ispalo da su to recimo srednjoškolci ili tako nešto. Oni pjevaju i plešu i uradit će oni sve zadatke. Ali nekako generacijski bliži upravo. Ali sad ja sam u situaciji trenutno sada cijelu tu priču prilagođavam više u neku bajku, a ne u onakav neki okrutni ovaj boj koji su vodili odnos Turci. Dakle, budući imam sada djecu, moram napraviti s njima da to bude, ovaj, jer će biti neuvjerljivo. Naravno. Izvjesna stilizacija, sada eto, time se zabavljam, a u prostor ćemo krenuti i završiti to oko prvoga. Da. Brzo smo vrijeme predviđeno za razgovor potrošili. Ja vam želim puno uspjeha i evo želim da malo proputujete i s ovom kulturno-povijesno-scenskom manifestacijom. Da vidimo malo ovaj, i mi u drugim krajevima Bosne i Hercegovine, ali i Hrvatske, da se pokaže što Hercegovina ima. Ona će sigurno dobiti svoj konačni oblik, dobit će konačni stil, žanrovsku odrednicu snažniju i za svega mobilnost. I poradit ćemo sve, ohrabruje nas reakcija, učinit ćemo sve zapravo da ona postane nešto po čemu će se prepoznavati ne samo to vrijeme, nego neke opće stvari, opći ideali, ne samo ljudski, nego kod nas ideali koje baštinimo stoljećima i koje želimo da pretočimo u jednu prohodnu, pitku, umjetničku formu u kojoj će se mnogi prepoznavati i prepoznavati te vrline.